Dobar dan. Odbrana od početka tvrdi da se pravosudna vlast ovdje proizvoljno miješa u izborni proces i to na osnovu čega? Na osnovu akata, i to ilegalnih akata jednog nepostavljenog stranca i to na način ne da se napada pojedinac, da se napada Milorad Dodik, već da se napadaju institucije Republike Srpske. U činjeničnom opisu optužnice mi, pored predsjednika Republike, imamo i Narodnu skupštinu i vladu Republike Srpske. Takvo nešto u državama gdje je vladavina prava prosto je nedopustivo. Mi smo i danas vidjeli da je to u stvari od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine jedna simulacija suđenja, jedan pokušaj da se na osnovu nepotrebnih dokaza navodno nešto dokaže. Tako da smo mogli danas da se uvjerimo da je praktično predsjednik ispitan i da mu unaprijed nije ni slan poziv, nije ni rečeno u kojem svojstvu, je li svjedok ili osumnjičeni, nije obaviješten o dijelu za koje se tereti. Što i dalje kroz iskaz svjedoka, znači, ukazuje na jednu potpuno neopravdanu, znači, hitnost s obzirom na prirodu događaja. Tako da možemo, znači, potvrditi u ovom predmetu da je od događaja, dakle, od 7. jula 2023. do dizanja optužnice prošlo 33 dana. A od naredbe o otvaranju istrage 13. jula do dizanja optužnice 28 dana i vidjeli smo da je svjedok potvrdio da tako što nije imao u svojoj praksi. Znači, danas smo bili svjedoci onog što od početka tvrdimo i ubijeđeni smo, znači, i dalje da praktično tužilaštvo, evo, vidjeli smo, nema nikakvih argumenata. Hvala.